Bok! Ja sam Maja, a ovo je Dodo. Danas vam donosimo savjete kako vašoj pernatoj ljubimici ubrzati, a time i olakšati redovito sezonsko mitarenje. Mitarenjem nazivamo proces kojim ptice mijenjaju svoje perje. Kao što se psi i mačke linjaju, tako se ptice mitare. Naš Dodo trenutno prolazi kroz proces mitarenja. Tijekom mitarenja ptici ispada staro perje i raste joj novo. To se događa sezonski, tijekom promjene godišnjih doba, najčešće u proljeće i jesen. Da se vaš ljubimac mitari, možete primijetiti po velikoj količini perja u krleci i oko nje. To će većinom biti mala pahuljasta pera, a može se pronaći i pokoje veliko letno. Vaš ljubimac će u periodu mitarenja vrlo vjerojatno biti razdražljiv i lošeg raspoloženja. Svrbit će ga koža zbog promjene perja, pa ćete primijetiti da se češće čisti kljunom. Novo perje na vašoj papigici prepoznat ćete po bijeloj ovojnici. Izgledat će vrlo čudno, a vaša ljubimica tijekom mitarenja poprimit će potpuno drugačiji, pomalo ofucani izgled. Kada promijeni svo perje i naraste joj novo, vaša će papigica biti još ljepša i sjajnija nego prije. Kako je period mitarenja prilično stresan i neugodan za ptice, svome ljubimcu možete olakšati, a proces ubrzati na nekoliko načina. Osigurajte svojoj papigici kadicu za kupanje. Kupanje će joj umiriti svrbež i ubrzati ispadanje perja. Osim toga, u tom periodu će joj goditi ako ju prskate vodom, što će ju osvježiti i umiriti svrbež. Ali budite na oprezu, pripazite da papigica nakon kupanja ili prskanja ne bude na hladnom mjestu ili na propuhu kako se ne bi prehladila. Tijekom mitarenja kao poslasticu ponudite svojoj papigici puno svježeg voća i povrća. Ono je bogato vitaminima koji će biti potpora zdravlju vaše ljubimice i olakšati joj taj proces. Osim toga, kombinaciju vitamina i minerala prilagođenih mitarenju možete kupiti i u kapima. Kapi dodajte u vodu za piće. Kao odlična kombinacija vitamina pokazale su se Trixie Mauser kapi ili Beafar Multivit kapi. Od drugih dodataka preporučamo Beafar Mult Mix kombinaciju sjemenki koje sadrže vitamine i minerale prilagođene periodu mitarenja, a dodaju se u hranu. Za koju god se kombinaciju odlučili, vitamini i minerali ubrzati će proces mitarenja, olakšati rast novog perja i učiniti ga lijepim i sjajnim. Mitarenje je normalan proces koji redovito prolazi svaka ptica. Iako je to za nju stresno i naporno, vi joj možete olakšati. Ne brinite ako vaša ljubimica tijekom mitarenja odustane od letenja ili otežano leti. Dok se obnavlja, perje je slabo, pa joj letenje neće predstavljati užitak i radije će odmarati dok sve to ne prođe. Čim promijeni perje, ponovno će uživati u letu i druženju s vama. Do idućeg puta, pazite na sebe i svoje ljubimce. Pozdrav!